Imao si priliku intervjuirati Joe Spenzu, jel tako? Jesi? Da. Jesi. Šta si naučio od njega? Pa gledaj, Da li, mislim... da li ti, da li ti on, on spada? I čitav, čitav taj, mislim, uh, u Americi terminologija je sljedeća, self-help, personal development, personal growth. Ta industrija je počela nekih uh, ranih 20-ih, uh, znači 1920-ih, Uh, mislim da je jedan od, od pionira onaj Charles Hanel koji je napisao uh, knjigu The Master Key System pa su za njim krenili svi, ovaj, pa eto sad kad odemo ovaj, nekako u, u budućnosti ili u zadnjih desetak, dvadeset godina sad su ono uh, nekakvi uh, učitelji kao Joe Dispenza pa Bruce Lipton, ljudi koji si i ti intervirao i tako uh, dalje. Šta ti misliš o cijeloj toj uh, Ja u njihovoj priči, njiši, ja u njihovoj ja niši mislim sve najbolje. Sve Ubojili su pravu stvar, to je to. Okay. Jer Joe Dispenza nisam naučio kroz intervjue, nego dođe Spensa, pa pročitam knjige dok radim scenarij, ne trebam sve podatke zapamtiti, ali ono, makro mi je sve jasno. Dakle, on je u principu rekao ovo sljedeće. I zapravo je odgovorio na jedno pitanje koje se mnogo čovjek možda pitao, ja sam recimo, prije 20 godina 30, kad sam prvi put shvatio da placebo nije da se ti osjećaš bolje, nego da, zaista ti nestane nešto. Imaš kraste na koži, popiješ lažnu tabletu i one nestanu. Što znači da si ti popio uvjerenje. Jasno je da tako nešto ne može raditi jer se temelji na varanju. Ne možemo ići kod doktora i da nam onda uvijek lažnu tabletu, ako ja znam da je lažno ništa toga. Zato je placebo na najizgled neupotrebljiv. Ali u biti je upotrebljiv na način kako je to dispensa rekao. On je rekao, što ako placebo postane način kako placebo radi? Razumiješ način kako radi to ti postane placebo. Na još jednostavni način rečeno, kad shvatiš da te misli mogu ubiti, počneš se pitati što misliš. Znači, kad je on jednom objasnio na koji način, a zapravo što placebo govori? Placebo govori da naše unutarnje uvjerenja stvaraju fizičku stvarnost našeg tijela. On govori u stvaru roli i magiji. On ne govori o self helpu <laughs> Placebo govori da, da moje uvjerenje stvara ovo, ovo tijelo kao da je on neki avatar nematerialni. Doslovce. I zato je to jaka priča. Biologija vjerovanja, Bruce Lipton. Pff, fenomenalno. Uvjerenja u nematerialnom umu naprave to da mozak kao direktor firme u skladu s tim pošalje u staničnoj tekućini oko stanica tvari, to je zapravo epigenetika na staničnoj razini. I onda zapravo tvoje uvjerenja, ovo je opasna situacija, a ovo nije opasna. To ti misliš. Ako vidiš čovjeka u mračnoj ulici, to ti misliš da je opasna, možda nije. Znači, tu, te oba dvije stvari koje sam spomenuo, pokazuju da zapravo naša uvjerenja diktiraju fizičku stvarnost našeg tijela doslovce. I ja mislim da su to upravo prave stvari. Ali to za mene nije self help, ni blizu. U kojoj kategoriji bi ti njih stavio? Pa ja bi njih stvario u kategoriju razumijevanja kvantne stvarnosti. Znači, ideje gdje misao zapravo oblikuje iluzornu materiju koja nije uopće tako fiksna kako se čini. Mm -hmm. Znači, to sa svi na dru... to uopće nije rad na samo sebi. To je mm -hmm. uklanjanje samog sebe i sve što ti misliš da ti jesi. Mm -hmm. To je prepoznavanje mehanizma kako si ti kroz svoje navike stvorio mnoge svoje loše navike. I ponovih si ih puno puta i ti ne možeš njih izbrisati. Ali jedino možeš napraviti da sa tom, tom istom svjesnom pažnjom, pomnošću, kojim se radi o te loše navike, ja se ih ponavlja ponavljao, da počneš raditi nove, da ovi stari lanci odumru. A to se zbiva, to se radi ponavljanjem. Mm. Znači moraš samo tvrdo glavo 250 puta ponoviti, bit ćeš Josa Trijani, bit ćeš Luka Modrić. Talent postoji, neka razina, ali generalno ko je ponovio tisuću puta, taj zna. Pa, Dražen Petrović uvijek je ostavio za treninga i još gađao, dok drugi nisu. Znači, ponovi, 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 ponovi. Ali smisli što želiš ponoviti? Ako sto put ponoviš, joj nesretan sam. A onda si nesretan. Mm. Kužiš. Znači, je tako da Jody Spence, oni, oni su upravo taj dio tog novog. Samo kad ljudi ne razumiju, u stvari, što oni, koje su implikacije tog što oni govore? Oni se zadržaju na biolozi, bilo ovi vjerovanja, kako da se pomognu, kako da se zdravlje riješe, placebo ste vi, pamir... Ali o čemu se tu ustvari stvari radi? Pa tu se u stvari radi da svoja uvjerenja u nematralnom umu mijenjaju fizičku stvarnost svog tijela. Kad bi ja tebi rekao da možeš svoj misl promijeniti svoju ruku, jer bi to nazvao magijom. Možda bi. E pa u ovom slučaju se to tako radi. Zato su oni meni dobri, jer pokazuju koliko je nematerno uvjerenje zapravo u središtu stvari. Da li, da li prakticiraš te njihove ideje u, u svom životu? Gle, za ovako ću ti reći. Te njihove ideje se prakticiraju, oni se dobro je znati. Ali samo znanje o tim idejama ne pomaže puno. Zato jer ti moraš se ne uvježbat na njih, Neuroni se ne treba uvježbati. Ti to možeš odmah napraviti. Moraš se uvježbati da se prisjetiš. To je izazov. Znači, svaki čovjek bi ove sekunde u ovom gradu cijelom mogu biti prosvjetljen. Samo kad bi se sjetio da se mora prisjetiti. A se ne sjeti. Jer hoda u žurbanoj Jer... I čak se ne, ne zna da se treba prisjetiti. <laughs> Tako da u kontekstu toga, kako sam se pet godina, recimo, šest intenzivno bavio tim tečajima, pomnosti i svega toga, gdje sam vidio da to zapravo ta ista psihodelija, sve se to spaja u jedno, kad jednom naučiš voziti bicikl, kao kad jednom ovo primijetiš, ne možeš više ne primjećivati. I ostalo je sad, ono prvi put primijetiš u jednom od deset puta i onda malo po malo primijetiš u četiri od deset puta i možeš eventualno se malo preprogramiravati, otkretati se u nekom smjeru, da stvaraš zapravo prostor, ti ne možeš promijeniti sebe toliko, ali možeš za početak stvoriti prostor između akcije i reakcije. Znači ti tako misliš, misliš o ovom čovjeku, dolazi čovjek obučen ko neki klošar. Nemamo se zavaravati. Niko od nas nije politički nekorektan čovjek lišen ideja, svi ljudi su isti. Odmah imamo ideje o čovjeku. Šminker, cigo, zgodna ženska, glupa, pametna, odmah imamo ideju. Ali da li će nas ta ideja odrediti ili ne? Ako se ne sjetimo, hoće. Odmah ćemo se ponašati prema tim ljudima u skladu s našim percepcijom. Ali ako se sjetimo, čekaj malo, šta me briga šta mislim? Mislim jer ne mogu drukčije da tako sam učin, ali ne, ne zanima me što mislim, briga me. Znači, i ih koristim sve to, ali ja to ne koristim na razini tehnike. Jer tehnike je, su banalne i jednostavne. Samo se trebaš sjetiti da se trebaš sjetiti. E, mm. I sad u tom smislu apsolutno da. A, ali to ti opet ne znači jednu stvar. Kad ono popiziš, kad si ljut, kad si najljuči, kad te užasno boli glava. Sjećam se jednom večer prije stanovito vrijeme užasno boli glava u noći. onda sam pokušavao napraviti tu vježbu. Ovo je moje osjećaj glave, ali to nisam ja. Nije lako kada ti živo stvara izazove. Kada ti stvara kod Jozi Spenci, koji je bio skoro i i svi doktori veli stari bit ćeš invalid, a on je našao snage da zamišlja kako mu kralježak raste u tom kaosu. Znači, uvijek je prije svega riječ o disciplini uma. Znači, ono što bi, što je Kastanjena rekao, um, znanje. Znači, znanje o stvarima i disciplina vezano uz to. To je bila ta vježba. Ima ljudi koji su tako jako pametni i sposobni ili takvog karaktera, da čim to kaže da oni to odmah primijene, bez malo vježbanje i pauze. Dok neki drugi vježbaju godinama, pa ja kao nisam uvježbao, to je stvar koja uopće je više stvar kako ćeš apsorbirati, i integrirati nego da moraš sad nešto odrediti. Za normalnog čovjeka naravno to su vježbe. Prvo vježbaš kako da ne reagiraš za banalne situacije. Da bi onda bio vježban kad dođe ozbiljno. Kako vježbaš? Pa prisjećanjem. Kako se prisjećaš? Pa evo recimo dogodi se neka loša stvar i ti si sam sebi kažeš, ne očekuješ nešto loše. Kažeš sam sebi ako se nečeg bojim, to je loše. Ako se nečeg veselim, nečem veselim, to je loše. I to ponoviš par puta kad god ti dođe situacija. Odjednom ćeš ti nakon par puta što to ponovi, ustanovi da ideš u sljedeću kriznu situaciju i da ti fali neki dio tebe. Da se više ne živciraš. Znači, to preprogramiravanje se u mom iskustvu zbiva nevjerojatno brzo. Mi mislimo da je teško, a zapravo naš um ne može prihvatiti da su stvari lagane. Toliko su lagane. Ali veliki je potrat u mjesec dana se čak i tri, četiri put prisjetit. Naravno, prvo moraš imati neku ideju o stvarima da bi znao koji je mehanizam. Zato je knjiga Placebo ste vi vrhunska. Pa ono je njegov CD. Upravo ti to to. Na njegovom CD u koga ga To je velika razlika od uh, self-help i think pink for. Imaš tu tih raznih voriteljica koje ti ljudima prodaju ženskama koje nemaju novca, teško se budu. Obustite se, lijepo sredite, samo se dobro osjećate. Opa. Pa nemojmo se mi zavaravati. Ti ne možeš sebi na frižderu nabiti natpis danas se osjećam dobro i onda se osjećaš loše i onda se hoćeš ubit. Jer tu piše da se osjećaš dobro i ti, to ti pokazuje koliko si u kontradikciji sa svojim željama. Rađe si napiše kao što reče ja moj prijatelj, osjećam se kako se osjećam. Ljud sam, ljud sam. Sretan sam, sretan sam. Izrazi se. To je poruka svemira. Ali, to kad se, ali, ali pripazi da te tvoje percepcije ne odrede. Da ne određuju tvoje reakcije, tvoje percepcije. Nemoj vjerovat sebi. Znaš, sjeti se da si sve izmislio. Ja sam znao biti u situacijama da se nekim posvađam, bi jasno, ma pa nisam se ni posvađao. Neko nešto kaže, ja se zabrijem da mi se nešto dogodilo. Pa ja sam bio tako, nakon pol sata sam takve scenarije izvrtio, ja sam bio nevjerojatno ljut. I jednom trutku se zamislim u takvom stanju, čekaj malo, stavim pažnju na tijelo, vidim tu grč, tijelo stoje onak spremno, aha, vidim, vidi, spremno se za napad. Onda si mislim, čekaj malo, a šta ako sam sve izmislio? Naravno, ja uopće nisam, u tom trenutku nema šanse da bi ja to mislio. Ne, on je kriv, ja sam ja sam ispravan. Ali šta ako sam sve izmislio? I onda se, sam rekao, ok, neću se ponašati kao da je to istina, neću ništa napraviti, možda sam izmislio. I kad sam se tako počeo ponašati, imao sam odmah prilike vidjeti da sam zaista sve izmislio. Mm. Tako da svi ljudi koji misle da je ove sekunde neko mrzi, trače, ogovara, ovo ono, ljudi moji, sve ste izmislili. Če sve probleme ste izmislili, čak ste i samog sebe izmislili.